Ovaj veličanstveni skup Festivala Islama upriličen je u organizaciji Bošnjačkog savjeta Kosova, Bošnjačke kulturne zajednice Kosova i Udruženja imama Ihlas, a pod pokroviteljstvom Svjetskog bošnjačkog kongresa i Bošnjačke nacionalne fondacije. Dobrodošlicu je ispred mještana Gornjeg Ljubinja poželeo Šaćir Ibra, član predsjedništva ove najveće bošnjačke mjesne zajednice u regionu. Po agendi manifestacije Akšam namaz obavljen je na sportskom igralištu u Gornjem Ljubinju, gdje se i održala manifestacija Festival Islama, a potom je uslijedio zajednički iftar koji je u zadivljujućem posluženju obavljen od strane omladine Gornjeg Ljubinja. Predsjednik Svjetskog bošnjačkog kongresa profesor dr. Mustafa Efendije Cerić je poručio bošnjačkim političkim liderima na Kosovu na jedinstvo i na minimumu zajedničkih nacionalnih interesa te i na pristojnim ophođenima. Mi Bošnjaci širom svijeta odlučili smo da se ne predamo pred svim tim udarcima i pritiscima. Zato smo osnovali Svjetski bošnjački kongres, Bošnjačku akademiju nauke i umjetnosti, Bošnjačku nacionalnu fondaciju, Bošnjačku kulturnu zajednicu i bit će još nacionalnih institucija, kazao je u svom govoru muftija Efendija Zukorlić da bi potom poručio. To su zapravo sve redovi okviri s kojima moramo zaštititi tri stvari. Tri su vrijednosti koji se nikada ne smijemo odreći. Prva je sloboda bošnjačkog naroda i pojedinačno i kolektivno. Druga je afirmacija i unapređenje našeg bošnjačkog nacionalnog identiteta i treća je očuvanje i unapređenje naše matice Bosne i Hercegovine. To je cilj iz tri dijela zbog kojeg je nastao Svjetski bošnjački kongres.